Bijela kava. Slavka je bila najmlađe dijete siromašne obitelji Mirkoč. Djevojčica je hodala gradom u čistoj odjeći, ali haljinice su imale bezbroj zakrpa, koje je ona u sebi nazivala stonoge srama. Njezina mama znala je govoriti. Sramotno je svijetom hodati u prljavoj, ali ne i u pokrpanoj odjeći. Slavka je uvijek potvrdno kimala glavom, mada se neugodno osjećala i spuštala je glavu kada je susretala djevojčice u besprijekornim, lepršavim haljinama. Teta Vera nikada joj se nije narugala zbog iznošene prnjave odjeće. Zato je Slavka često navraćala do nje. Teta Vera stanovala je nedaleko škole u kojoj je Slavka živjela jer njezini roditelji bili su školski domari. Jednoga dana Slavka je otrčala do svježe ofarbanog drvenog portuna. Pritisnula je sjajnu kvaku boje zlata i uspela se strašno visokim mramornim stubama. Često je imala osjećaj kao da penje se prema nebu. Ali nije, jer na kraju stuba bilo je malo dvorište iz kojeg se ulazilo u nekoliko stanova. Teta Vera stanovala je u luksuznom stanu, prvome s desna. Slavka je pritisnula zvonce i pričekala da joj vrata otvori jedan od Verinih sinova, Matej ili Marko. Matej je otvorio vrata i propustio ju da uđe. Slavka je razmišljala kako ima veliku sreću što se može igrati s Matejom i Markom i s njihovim kupovnim igračkama. Njezini roditelji nisu imali novaca za igračke ni za običnu gumenu loptu, pa se snalažljiva Slavka igrala šarenim novinskim papirima. Pljuvačkom ih je lijepila na crno-bijele novine i stvarala maštovite šarolike kolaže. Ponekad je od novina izrađivala crno-bijele brodove ili kape. Ipak, igra s pravim igračkama bila je zanimljivija, a Matej i Marko imali su ih bezbroj. Toga dana teta Vera zacvrkutala je. Slavka mogla bi trknuti do slastičarnice Charlie i kupiti dva kolača. Hoćeš li? Da, naravno, rekla je Slavka i kimnula glavu. Teta Vera pružila joj je novčanicu od 50 kuna koju je Slavka tutnula u džep i pjevušeći sjurila se niz stepenice. Potrčala je polupraznom ulicom i nestala iza ugla. U slastičarnici nije bilo puno ljudi. Tek dvoje djece sjedilo je za stolom sa svojim roditeljima. Pijuckali su limunadu i sladili se kolačima. Slavka je prišla pultu. Prodavaču je pružila novčanicu od 50 kuna i zagugutala. Lijepo molim dvije krempite. Ljubazni prodavač umotao je krempite u bijeli papir i gurnuo ih u Slavkine ruke. Potom je posegnuo za kutijom s novčanicama
i iz nje izvukao nekoliko kovanica i jednu novčanicu od 50 kuna. Slavka je primijetila njegov zbunjen pogled. Znala je da nije siguran koju novčanicu mu je Slavka dala, od 50 ili 100 kuna. Na njezin ispružen dlan spustio je kovanice i zastao. Slavka je iskoristila njegovu nesigurnost. Gledala ga je direktno u oči dok je ruku s kovanicama zadržala u zraku, vjerujući da će slastičar na njezin dlan spustiti i onih 50 kuna koje je izvukao iz kutije i spustio ih je. Slavka je svom snagom stisnula šaku, uzela kolače i srdačno pozdravila zbunjenog prodavača. Izašla je na ulicu sa širokim, slavodobitničkim osmijehom na licu. 50 kuna! Nikada joj niko nije dao ni 5 kuna, a sada u džepu ima svojih 50 kuna. Radost je zamrznuo jedan piskutavi glasić. Zašto si to učinila? Zašto si slastičaru ukrala novac? Slavka se osvrnula, ali nikoga nije bilo ispred, iza, ni pored nje. Zašto si to učinila? Zašto si slastičaru ukrala novac? Netko je ponovio pitanje. Tko mi to govori? Koga čujem u čudu? Šapnula je Slavka. Ja sam Bubica Dobra iz obitelji Savjest. Ovdje sa mnom su i moje sestrice Časna i Iskrena, reče glasić. Gdje ovdje? Gdje ste? Ne vidim vas, uplašeno procijedi Slavka. Mi smo u tvome uhu, u lijevome uhu, onom iznad srca, oglasi se i Bubica Časna. Moramo razgovarati s tobom. Smatraš li da je u redu to što si učinila? Zašto me napadate? Uznemirila se Slavka. Ta nisam ukrala novac, prodavač mi ga je dao. Uostalom vidjet ćete zašto sam prešutjela da mi je dao više novaca. No što me ispadalo, uskoro ćete vidjeti. Ušla je u stan te tavere i pružila je paketić s krempitama. Vratila joj je ostatak nekoliko kovanica, a novčanicu od 50 kuna gurnula je na dno džepa. Slavka se uputila u kutak s igračkama i krišom, tužno promatrala kako teta Vera krempite stavlja na tanjure kojima poslužila je Mateja i Marka. Dečki su prionuli sladiti se žutim, pljenastim kolačima, a Slavka je vrtjela kotačiće crvenog automobila i u sebi šaptala. Eto zašto. Kod kuće svakoga dana jedem bijelu kavu s nadrobljenim tvrdim kruhom ili toplu palentu s hladnim mlijekom
ili pohani kruh sa šećerom. Nedjeljom mama skuha veliki lonac kiselog kupusa bez mesa. Ili brat sa zračnom puškom skine 2-3 goluba. Čujete li me vi, dobrice? Znadete li kako je meni, dok gledam kako moji prijatelji jedu kolače, a meni ne ponude ni za šećerinu koricu s kolača? Još su mene poslali da ih kupim. Hoćete li sada otići iz moga uha? I kad bismo htjele, ne možemo, javi se iskrena. Da, priznajemo, nije ti lako, ali nekome je možda i teže no što je tebi. Na primjer, vidjevši da si prevarila prodavača, svi članovi naše obitelji savjesti stali su naricati gorke suze liti. Nas tri sestrice lepršali smo ispod naših roditelja i braće i sestara. Njihove suze smočile su nam krila. Zato smo tu, u tvojem uhu. Dobro djelo osušit će naša krila i tada ćemo moći odletjeti iz tvog uha. Ali, čuli ste moju priču, tko je u njoj nepošten, pravdala se Slavka. Moraš naučiti da u životu postoje ljudi koji više od drugih trpe nepravdu. Ali ako pravilno postupaju, život ih kad tad obilato nagradi, reče Bubica Dobra. Tada časna na novo preuze riječ. Draga mala Slavka, poslušaj još jednu životnu priču i nauči nešto iz nje. Slastičar kojega si prevarila za 50 kuna živi u daščari bez prozora. Na sve otvore polijepio je kartone i najlone. Pokraj peći na drva u koje ubacuje šišarke koje putem skuplja u malenom krevetu leži njegova kći, djevojčica malo mlađa od tebe. Zbog hladnoće često je bolesna, a zbog siromaštva najčešće i glada. Zbog novčanice koju kriješ u svome džepu, ona danas neće dobiti jedini topli obrok, bijelu kavu s nadrobljenim tvrdim kruhom. Slavka se zamislila. Bila je tužna. Tužnija, no kada promatrala je kako njezini prijatelji jedu krempite. Pozdravila je tetu Veru, Mateja i Marka i izašla u dvorište. Zakrpama s haljinice brisala je suze koje slijevali su se blijedim obrazima. Otrčala je do slastičarnice. Iz džepa je izvukla zgužvanu novčanicu i pružila je prodavaču, skrušeno govoreći. Oprostite, gospodine. Bila sam smušena i nisam primijetila da ste mi vratili ostatak od 100 kuna.
jer ja sam vam za kolače dala samo 50. Slastičarevo se lice ozarilo. Hvala ti, dušice. Kada bi sva djeca bila kao ti, rekao je radosno. Slavka je ispustila uzdah olakšanja i izašla na ulicu. Gdje ste? Pozvala je bubice. Dobra, časna, iskrena. Nitko nije odgovorio. Znala je. Osušila im se krila i odletjele su. Tko zna gdje? Tko zna u čije uho? Ponosna na sebe jer usrećila je tetu Veru i njezine sinove, slastičara i obitelj, savjest. Slavka se uputila u svoj školski stan. Zvono je oglašavalo kraj sata kada je ušla u kuhinu. Mama je sjedila pored prozora i krpala bratove hlače. Slavka je prišla šporetu, uzela topli lončić i u duboki tanjur ulila bijelu kavu koja se dimila i mirisala na radost. Sjela je za stol. U bijelu kravu nadrobila je tvrdoga kruha. Sipnula podosta šećera i nasmiješila se pri pomisli. Kako sam gladna! Kako je fina, bijela kava!